Da li vi razmišljate možda o uvođenju ipak neke unutarnje kontrole, možda u HNS, ili da se možda zaista pristupi tome da to postane javna organizacija? Na taj način bi se ipak uspjelo možda smanjiti jedna vjerojatnost da se takve stvari događaju, ako se događaju naravno. Pa mi prepuštamo, evo ako vam kažem kao član izvršnog odbora, prepuštam Ivančici sudac da nosi i vadi odluke sve o licenciranju i staću zatvorenih očiju iza svih odluka. I za računovodstva. I za rezultate i za Nike Kovača. Da li vi volite nogomet? Da. Ja volim nogomet. Volite. Na koliko ste utakmica bili? No, jako puno. Jako puno. Jako puno. Pa zašto onda u jednom trenutku rekli da nećete izvještavati utakmice prve hrvatske nogometne lige na vašim stranicama? Zato što smo htjeli simbolično, inače radi se o stranicama Indeks portala, htjeli smo simbolično ukazati na razno razne probleme koje se u hrvatskom nogometu događaju i na apsolutno što je jasno da koruptivne radnje su postojale. Ok, čekat ćemo mi pravomoćne presude, ali jako dobro znamo da HNS u više navrata, 10 godina ga pratim, puno puta nije poštovao ni svoja pravila. Imate u izvršnom odboru ljude koji su u sukobu interesa. To ste vi rekli. Ne, to nisam rekla. Ja to je rekao ministar sporta. Ja i povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa je to reklo. To je samo jedan mali primjer. Šta su još rekli? Vi meni uopće ne želite odgovoriti na pitanje. Ja sam vas pitala zašto ne uvedete unutarnju kontrolu HNS. Zašto ne kontrolirate malo bolje te situacije sa ugovorima igrača? Gospođo Deja, ne možete vi biti mali portal i biti stalno na Hrvatskoj nacionalnoj televiziji. To za mene osobno je vrijeđanje hrvatske nacionalne televizije. Dobro, ja se ispričavam ako sam ja... Za mene. Dobro, dobro. Sad ću vam malo prikazati ovdje šta je sve hrvatski nogomet napravio. Evo, ako vi meni možete komentirati, evo, prepustio bi vam. Možete li mi odgovoriti na pitanje, molim vas? Zašto ne uvedete u kontrolu HNS? Odgovorio predsjednik na dobro. Evo, molim gospod Dičnu Devu da nam prokomentira ovaj. Evo, ja neću pričati, evo, dajem vama. Vrlo ste pametni kada uvijek pljujete hrvatski nogomet. Hrvatski nogometni savez je 17. na svijetu. Hrvatski nogometni savez nikad se neće umariti svojoj bazi. Hrvatski nogometni savez će uvijek i predsjednik odgovarati svojoj skupštini. Pogledajte koeficijent, koliko ste negativnih članaka vi osobno napravili u zadnjih 5 godina. Da je hrvatski nogomet u tolkom rasulu, močvara kako se voli, ja se zgražam na to. Ja se zgražam na to. Šta bi trebao reći? Močvara? Pa koja je to močvara? Pogledajte koeficijent od 11.12. godine do 14.15. Pa ja sam ponosan na hrvatski nogomet. Ponosan. Pogledajte klubski koeficijent saveza. Pogledajte jednu Španjolsku, Englesku, Njemačku, Italiju i opet Hrvatska na 17. mjestu. Pa zar to nije hrvatski nogometni savez i liga naša? Najbolja. Za mene najbolja. Branit ću je svim srcem. Pa nama regija želi pomoći da skinu kako to mi radimo u Hrvatskoj. Zamislite. A jedan indeks.hr kojeg ja čitam često, ali znate zašto vas čitam? Da vidim dokle ta moć, ta pamet nogometna može doći. I neću se striditi, neću se sraniti. Morat ćete pokazati, hvala lijepo, slušao sam vas. Evo još drugi primjer. Hrvatska je prva na ljestvici. Pa po vašim izvještajima mi smo četvrti. Pa znate šta bi Bugarska dala? Azerbejdžan. Pa kako ja mogu ovo objasniti kad ćete vi od 500 članaka napraviti 490 članaka? Ko će ovo pročitati? Molim vas. Indeks, ja ću vas pratiti večeras. Objavite ovo sve. Ovako slike objavite. Bravo, bravo. Zamislite. Pa Hrvatski nogometni savez je sa 14 bodova tu. Niko Kovač odlično radi. Reprezentativci se prodaju. Imamo 4 igrača u zadnje 3 godine. Pa to vas muči. Pa riješit će netko to. Pa to vi, pa tko ste vi? Jeste vi zakon, sudstvo, policija? Hvala vam, hvala vam. Vi možete pisati. I onda držite se pisanja. Ali dajte i drugu stranu medalje. Hvala vam lijepo. Imamo futsal. Jedina europska zemlja na sva 3 svjetska prvenstva. Pa šta ja trebam ovdje glumiti nekoga da bi vi ovo pisali? Jeste ikad ovo napisali? Mi baš pratimo jako. Da. A reprezentacija?
kad sam rekao za pokojnog gospodina Vlatka Markovića da su slijediti njegov put, svi ste se smijeli. Pa cilj i prioritet Hrvatskog nogometnog saveza je da bude prvi, da ide na europska i svjetska prvenstva. Pa koji je cilj? Da budemo četvrti? Možda bi neko volio Indeks HR. Može još jedan ovaj koliko. Hrvatski nogometni savez skrbi o bazi. Pogledajte ovo. Zgrozim se kad u nekim novinama vidim netko pokloni nekom naočale. Nemam ništa protiv toga i to je jedan poklon i da je 1000 kuna, 2000 kuna. Pogledajte, ukupna pomoć savezima, županijskim nogometnim savezima, klubovima za turnire, programe te socijalnu pomoć u razdoblju od 2012. do 2015. godine. 26.462.000 kuna. Je li kriza u Hrvatskoj? Da. Je li nogomet diše na škrge? Da. Pa je li opet Hrvatski nogometni savez kriv? I još jedna pa ću završiti. 2014. godina. Pogledajte prihode, pogledajte rashode. I čuj, taj Hrvatski nogometni savez, toliko loša organizacija, toliko muljaža, toliko spletki, toliko centralizma, toliko ne ljubavi prema nogometu. Pogledajte opet 19, 20 miliona kuna. To je ponos i dika. Želim i vama, Indeks HR, da imate 20 miliona plusa. Želim i vama. Zavidan nisam. Da sam zavidan, ne bi UEFA, to jest predsjednici svi, dali jednom Davoru Šukeru koji je zabio golove 95. 98. Evo čuda njega u europskoj organizaciji UEFA. Gledaj čuda, dobit će komisiju. Pa koju komisiju ćemo mu dati? Nogometnu komisiju. Pa gdje bi trebao? Pravnu. Pa imam pravnike. Pa li imamo natjecateljske komisije koje će sve reći? Pa šta bi trebao ja pričati o članku zakona o udrugama? Pa ne želim. Pa ne želim. Pa ima 54 zaposlenika. 20 godina. Hrvatski nogometni savez, evo tu je gospodin Srebrić, pokojni gospodin Vlatko Marković, nije kasnila plaća. Pa u čemu je problem? Jel neko želi doći na naše mjesto? Za 3 godine, točno mi je 3 godine i 2 dana, sam kao predsjednik ponosan i idem cijelim svijetom. Ništa, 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 hvala vam. Budite sad. Evo, šta ste vi napravili, Indeks HR i Dosta medija? Po cijeloj Hrvatskoj ste pravili hajke na našu ligu, a pogledajte čuda, Rijeka plaća UEFA 284.000 eura. Dinamo plaća UEFA 675.000 eura. Hajduk 721.000 eura, a nije ušao u ligu. Pa je li tu Vlajčević kriv? Brezni, Mamić, Vrbanović, HNS? Molim vas. Pogledajte HNS koliko je platio kazne. Pa u UEFA, ja sam u UEFA. Pa u UEFA više ne interesira da nam uzme novce. To je više nakaradno. Pa mi znamo povlačiti. I ovaj savez je povučen i napravljen, što su neki zamjerali. Pa Rusanova i naša iznajmljujemo za x novaca i živimo od toga. Gle čuda, opet taj Hrvatski nogometni savez. Treba napraviti da su sve to barabe, da su to sve nekulturni, neškolovani. Ali nogomet će se igrati bez Šukera. Igraće se. Pa igraće se u Osijeku. Pa neki dan u Bjelovaru sam rekao da smo donirali 50.000 kuna. Uredski prostor od 100 kvadrata i da ćemo napraviti umjetnu travu 100 puta 60 sa reflektorima. Pa to je vijest u Nizozemskoj, u Danskoj. Pa to kod nas nije. Vi niste, zašto niste bili tamo? Zašto? Bravo, bravo, bravo. Šta da vam kažem? Evo još jedan primjer. Pročitajte priopćenje pa ćete sve vidjeti. Pa pročitajte priopćenje. Vi ste bar na internetu. Ovako, zamislite da sam drugoga mora otići na finale svjetskog prvenstva u Vancouveru. Gospodin Jozak je tamo.
učimo. Zamislite, mi učimo, idemo na svjetsko prvenstvo, učite o ženskom nogometu. Ženski nogomet, nisam spomenuo, isto je u napretku, je li tako? Puno festivala. Jeste bili na kojem festivalu ženskom? Niste. Niste. Zamislite, niste. Pozvat ću vas ja, pa ćemo zajedno. Meni nije teško se spustiti u bazu. Zajedno ćete sa mnom. Pa kako ću razgovarati kad ste napisali... Ko s vama može razgovarati? Koja to agencija može popraviti rejting Hrvatskog nogometnog saveza ako vi to nećete? Koga? Kojim instrumentom? Hvala vam lijepo. Zamislite da sam otišao, evo Zagreb, pleso preko Frankfurta, Vancouver, i zamislite da sam otišao tamo, šta bi naš portal napisao? Šuker opet pobjegao. Pa ovo je dogovoreno prije 2-3 mjeseca. Zamislite, Davor Šuker je znao da će biti uhićenje i on je ostao sad. Jel' tako? Pa šta bi napisali? Koji bi bio naslov na vašem portalu? Evo, pomozite mi. Budite urednici. I sada, znači, toliko teško mi je, ali ću ovo reći, jer nemam se koga stidit, sramotit. Ja bih volio da 24 sata ima 850 tisuća. Ja bih volio da Večernji list ima 480 tisuća. Ja bih volio da Jutarnji list ima 440 tisuća. Slobodna Dalmacija 24.500, Novi list 20 tisuća, Sportske novosti 13 tisuća. Nogomet će uvijek biti igra zdravlja, sreće i zadovoljstva. Doće brzo Europsko prvenstvo. Pa i vi ćete biti u kockicama. I bit ćemo svi ponosni. I zato hvala vam lijepo, budite ponosni. Da je to bilo teško. Naša struka, čini mi se, nije bila toliko cijenjena, ali bi volio da se ta struka cijeni onako kao što se cijeni van Hrvatske. Znači, tu sigurno klubovi, predsjednici odlučuju na koncu. Međutim, tu se pita i trenera, i izbornika. To je ključno, jer na koncu to su sve momci koji su igrali nogomet, to su sve treneri koji su dugo u struci. Znači, oni sigurno imaju određeno znanje i mislim da bi se to trebalo toliko ispoštovati i vidim da idemo pravim putem i daj Bože da to bude još više i još bolje. Znači, mogla bi nakon 18 godina Francuska biti opet skoro onako uspješna, možda i više? Evo, mi smo na pola puta kvalifikacija, mi smo sigurno u dobrom položaju, međutim, ja sam i kao igrač i kao čovjek, a sad i kao izbornik, držim se toga, dok nije sve riješeno, ne želim ulaziti i pričati nešto što još nije. Znači, naš prvi zadatak je plasman. Kad ostvarimo plasman, onda možemo razmišljati o drugim stvarima. Šta ja znam šta će biti za pola godine, za godinu dana, šta će biti, ko će biti ozlijeđen, ko neće biti ozlijeđen. Znači, sve su faktori koje jedino dragi Bog zna. Ajmo mi sad odraditi ono što moramo odraditi, daj Bože da uspije, i onda ćemo razmišljati o Europskom prvenstvu, a ne prije. Niko se, kad ćete doći u emisiju? Znaš da mi volimo zbog naših gledatelja, publike, nogomet se igra zbog publike. Je. Yeah.